Pozdrav, bok, Darko je. U serijalu Fotograf portreta danas predstavljam temu fotografije u Media Kitu. I šta u stvari kao prvo bi to bio taj Media Kit? U osnovi kolekcija informacija osnovnih koje pomažu drugoj osobi da te predstavi najbolje prema dalje. Ovaj put ću govoriti samo o osobnom Media Kitu, da ne bi bilo riječ o tvrtkama koji možda imaju neke dodatne informacije potrebne unutar tog Media Kita, zato ovo bi bilo oko osobnog Media Kita. Konkretno što bi to značilo da te neka druga osoba predstavi dalje. Kad je riječ o klasičnim medijima, ta druga strana, to je ta druga osoba, bi bio neki novinar gdje je potrebno da ima tvoje osnovne informacije što se tiče tvoje biografije, nekog poslovnog puta do kontakt informacija, na koji način te se može najlakše kontaktirati, to je gdje preferiraš da se kontaktira, da li telefon, mail, društvene mreže, ovisno o tome što želiš, ali ono što je za ovu trenutnu primjeru, za ovaj dio emisije važan je fotografije koje ulaze unutra. Tako da u tom slučaju bilo da je riječ o nekom časopisu, bilo da je riječ o novinama, da li je riječ o možda nekom portalu, svakako će te informacije biti interesantne da budu na jednom mjestu, da se toj osobi s druge strane olakša, da ne mora tražiti svugdje po internetu, gdje je neka fotografija koja bi mi pasala u neki članak, sad ja moram googlati šta ta osoba sve je u stvari radila, dodatno sve što je potrebno, gdje često zna biti da će možda nešto što ne želiš izaći na video, nešto što se tiče fotografija, možda neke zastarjele fotografije, možda neke fotografije s društvenih mreža koje ti se baš i ne sviđaju da bi bile u nekom od članaka, na primjer. Tako da, ovo je u stvari primjena da unaprijed pripremiš na koji način da se prezentiraš prema drugima, najčešće da tako prema javnosti, da bude spremno da te može neko drugi najbolje prezentirati. Sad osim ovih klasičnih medija, u što bi možda također bilo dobro uvrstiti možda i neke TV intervjue i radio gostovanja, tu svakako ulaze i, na primjer, podcasti, gdje također te se potrebno predstaviti, imati fotografije gdje će biti za najavu samog podcasta ili, na primjer, za neke blog postove gostujuće gdje bi to također bilo dodatno potrebno. Osim ovako medijskih na neki način primjena, najave za konferencije gdje ćeš možda gostovati ili biti jedan od sudionika na panelu, također bi bilo potrebno skupiti te informacije u tu jednu kolekciju koju zovemo Media Kit, da se može poslati organizatoru i na taj način mu olakšati sve te prikupljanje informacija i s druge strane ti da možeš kontrolirati šta će u stvari biti objavljeno o tebi i koje sve fotografije. Zna biti i kad su neke publikacije što se tiče samih industrijskih nekih izdanja, svaka industrija ima možda neko svoje specijalizirano izdanje, da li who is who ili slično, te je tu također dobro pripremiti tako neku kolekciju informacija, ali možda dodatno i kad radiš suradnje sa nekim poslovnim partnerima, gdje te oni također kroz svoje možda publikacije trebaju predstaviti, Media Kit uvijek dobro dođe. Tako da ovo je na neki način unaprijed pripremljena kolekcija informacija koja ti može pomoći da se dolično predstaviš na način na koji u stvari želiš, bez da je potrebno
otežati drugoj strani da traži informacije, ali isto tako i da daš mogućnost da možda te predstavi kroz ne toliko dobre fotografije ili možda zastarjele informacije ili fotografije. Tu svakako bi bilo dobro napomenuti da nije na neki način definirano u kojem obliku bi taj media kit trebao postojati. Nekad je doslovno neka zasebna web stranica unutar cjelokupnog tvojeg web sajta, nekad je to u obliku PDF-a ili čak u obliku skupljenih svih informacija unutar e-maila. Tvoje je kako to u stvari želiš pripremiti i postaviti, ali u svakom slučaju bi bilo dobro da imaš već naprijed pripremljeno da kad god te neko pita da možeš spremno poslati. Jer ako nenadano slučajno budeš pozvana na neki intervju, zna biti malo onako prekasno za isplanirati cjelokupno fotografiranje, napraviti dobre fotografije s kojim ćeš biti zadovoljan. Tako da tu je ovaj važan dio da je to dobro imati unaprijed pripremljeno u svakom slučaju. Sad, što u stvari bi trebalo ući unutar tog media kita koje bi fotografije bile interesantne tu? Ono što je svakako osnovno su na neki način studijski portreti. Prvi i ostali studijski portret što većinom se i nađe na profilim fotografijama, bilo da li je to negdje na društvenim mrežama ili čak na web stranici, je headshot, to jest od ramena pa do vrha glave gdje ti je ono osnovno predstavljeno samo lice. Što se tiče studijskih portreta, može biti dodatno još do pasa, gdje također se vide i ruke, ili možda čak i 3/4, onako da čak i cijeli stas skoro je vidljiv na tom studijskom portretu. Osim što onako na neki način te 1 do 3 različite verzije, ovisno o tome koliko se u stvari vidi od osobe, na neki način raznolikost tih studijskih portreta, u svakom slučaju bi bilo dobro pripremiti i više po samoj formalnosti različite fotografije, jer ovisno normalno i za neku primjenu gdje će se u stvari primjenjivati ne odgovaraju baš svaki puta isti portreti svugdje. Možda čak će i više odgovarati samom tipu članka ili čemu da osoba sama može odabrati koja od tih fotografija će najbolje odgovarati unutar samog članka. Drugi tip fotografija, to je portreta koji bi bilo dobar pripremiti, su ambijentalni portreti. To je portret unutar ambijenta gdje inače jesi. Bilo da je to riječ o nekom uredu ili ako se često nalaziš u prirodi što se tiče tvojeg poslovnog dijela, možda čak u prirodi. Dobro bi bilo, velim, ovaj dio manje formalan također napomenuti, pa to može biti i nešto van ureda, također na ulici ili unutar nekog opuštenijeg ambijenta, ako je to neka normalna situacija gdje se ti također nalaziš. Tako da ambijent svakako dodatno priču o tebi i trebalo bi biti realno u smjeru da to se poklapa s onim što je normalni dio tvog radnog dana ili isto tako slobodnog vremena gdje se inače krećeš. Treći dio su svakako akcijski portreti. Sad, da ne bi bilo to ono kao action movie nešto, a akcijski portreti u stvari da nešto radiš ovdje i normalno tu je svakako riječ o tvojem dijelu radnog dana. Ako je riječ o edukatoru, normalno dio gdje se educira druge, da li pred nekim projektorom, da li se negdje prezentira nešto i slično, znači taj dio tvojeg
rada da je predstavljen. Ako je riječ o nekomu ko piše taj dio vezan uz pisanje ili nešto deseto, na primjer za nekoga ko producira podcastove video, onaj dio sa mikrofonom i sa kamerom, također i taj dio da se predstavi u trenutku kad ti u stvari produciraš neki video, to jest kreiraš ga. Tako da tu je samo tako par primjera koje bi mogli biti kao ta akcijske neki portreti, da ljudi mogu poznati tvoj dio posla na neki način i kako to u stvari radiš. To je prvenstveno primjena u tom smjeru i tu je svakako bilo dobro dati opcije da budu unutar tog medija kita, velim, ovisno o tome za koju primjenu je potreban medija kit, gdje možda neke od ovih će imati smisla, neke možda neće, ali dobro bi bilo u stvari imati pripremljeno raznolikost što se tiče ovoga svega, već prema primjeni da se može lako odabrati dodatno. Što se tiče tehničkih zahtjeva tih fotografija, format same fotografije, to jest raznolikost formata, je također važno da se da na odabir. Da li je to riječ o horizontalnom formatu, poput ovoga, da li je to riječ o okomitom formatu, ili možda, što često zna biti stvar kod društvenih mreža, ovaj kvadratni format gdje je isto i horizontalna i vertikalna dimenzija. Tu bi bilo dobro na neki način napraviti raznolikost da ovisno o samom mediju gdje će biti predstavljeno i njihovom stilu predstavljanja ljudi, da postoji također opcija gdje mogu odabrati iz nekog od ovih formata, jer ako na primjer imaš samo horizontalne fotografije, a njima se uklapa, to jest drugoj strani se uklapa samo neka vertikalna fotografija u oblik, na primjer, članka, zato jer tamo je već predviđeno da je samo okomita fotografija, ili će ta fotografija, ako moguće, nekako biti izrezana, ili će naći opet neku fotografiju sa weba koju već nađe tvoju da je okomita, koja može biti da ne želiš da se na kraju pojavi i da te predstavlja. Dobro bi bilo, znači, misliti na sve ove formate, da su zastupljeni, da se može uklopiti već prema potrebi gdje ćeš biti predstavljeno. Druga stvar koja se može također, koja bi bilo dobro unaprijed predvidjeti, su dimenzije. Na primjer, ako je riječ o webu, to su relativno male dimenzije fotografije same da bi bile potrebne postavljati i u tom slučaju dosta manja veličina fotografija. Ako je na primjer za print, gdje recimo za neku najavu na konferenciji gdje će biti plakat, za print je već potrebna veća dimenzija. Dobro bi bilo u tom slučaju predvidjeti i takve dimenzije fotografije, da ne bi na kraju na samom plakatu izgledalo sve onako kockasto, pikselizirano, samo zato jer si premalu fotografiju se predvidi za to po dimenzijama. Nekad se zna dogoditi također da je potrebna i crno-bijela fotografija. Dobro bi bilo predvidjeti i barem jedan dio fotografija da su konvertirane već naprijed u crno-bijelu, da imaš kontrolu nad tim kako će izgledati, jer ako daš drugoj strani da to konvertira u crno-bijelu, možda neće izgledati baš najbolje, već ovisno o tome koliko imaju iskustva o tome i koliko će biti tvojem tenu prilagođeno i možda neće najbolje izgledati u tom slučaju. Za, na primjer, podcaste ili slične najave dobro dođu i oni izrezi sa izrezanom osobom van pozadine, te bi također tu bilo isto moguće pripremiti neke fotografije da imaš izrezana sebe kao osobu van pozadine, da
i ti izrezi ne bi bili sa onako nekim čudnim rubovima na kraju i slično, velim, ovisno o tome ko će s druge strane raditi, da imaš naprijed pripremljeno i da imaš neku sigurnost da će biti predstavljena na pravi način. Tako da, tu bi bilo dobro razmisliti o takvim stvarima, o takvoj raznolikosti u same formate, okomito horizontalno, ali isto tako i dimenzije, ovakve malo neke specifičnosti. Sad, ono što bi bilo u svakom slučaju važno za napomenuti za sami media kit i same fotografije koje su pripremljene unutar njega je da cijeli taj dijapazon, to jest sve te fotografije unutar media kita budu na neki način konzistentne po samoj kvaliteti, u smislu ako su neke fotografije napravljene po nekoj, ajmo reći, kvalitetnije, sa profesionalnom nekom kamerom, da jedan dio je bez veze, onda izgleda da je fotografiran sa mobitelom, pa tu na kraju spadne džumbus i ako te već u istom članku predstavljaju se više različitih fotografija, malo to čudno onda na kraju izgleda. Slično je i sa uređajem fotografija, da li su toplije, hladnije. Također bi ovdje dobro bila neka konzistentnost i isto tako i što se tiče samih brand boja, da se tu sve poklapa, da nije previše šarenilo između svega i svačega. Ažurnost samih fotografija je nešto što je bilo dobro paziti, da ne postoje unutar tog media kita kojeg šalješ dalje neke fotografije koje su onako 10 godina. U svakom slučaju kad je riječ o ovim headshot i sličnim fotografijama, preporuka je da ne bi smjele biti stare više od 2 godine. Što se tiče same te ažurnosti fotografija, također kad se pojave i nove fotografije, na primjer, kad imaš nove fotografije sa eventa nekoga i objavljuješ ih već negdje drugdje, dobro bi bilo te nove fotografije uvesti u standardni svoj media kit, možda neke koje su već zastarjele izbaciti, tako da ostaneš negdje na sličnoj veličini, a ne da šalješ na neki način fotografije koje su zastarjele kroz media kit, a tvoje novije fotografije opet kolaju okolo po društvenim mrežama, pa tu onda malo izgleda nesklad kako te samo predstavljaju sa starim fotografijama. I zadnje što bi bilo dobro paziti je na prava korištenja fotografija. Budući da prava korištenja fotografija ne moraju biti i prema trećoj strani ista kao i kad ih ti koristiš. Ako već postavljaš te fotografije u media kit, dobro bi bilo u svakom slučaju i da provjeriš sa fotografom da li je to ok što se tiče uvjeta korištenja i prava da ih možeš postaviti da ih neka treća strana koristi u tom smjeru. Tako da ovo je bilo što se tiče fotografija i samo media kita, to je ono načina gdje će se upotrebljavati negdje fotografije tvoje, gdje se možeš predstaviti bolje kroz druge medije, kroz gostovanja, kroz konferencije i na neki način olakšati i drugoj strani kako ćete predstaviti, ali i imati kontrolu da znaš na koji način ćete predstaviti i koje će te fotografije biti koje će na kraju izaći van. To je bilo to za ovaj puta i vidimo se sljedeći put. Ako ti ovo izgleda interesantno, odlično. Ako misliš da bi nekome drugome koristilo, šeraj, još bolje da i ta osoba ima neke koristi od ovoga i pozdrav. Bog Darka.